Danas radimo najbolju večeru na svijetu sa poznatim osobama, tako da dobit ćemo ovdje random ljude i svake runde moramo po jednog ostaviti za stolom. Ok, mislim da ću ovdje samo ostaviti Harry Pottera, jer bit će mi zabavno sa Harry Potterom na večeri. Ok, definitivno ostavljamo Mr. Beasta ovdje jer možda dobijem i koje parice na kraju večeri. Da vidimo kog ćemo dalje dobiti. Ok, od ovih ljudi mislim da ostaje Dr. Phil. Sam zato jer mi je smiješan on kao pojava. Ok, mislim da ostaje ovdje Justin Bieber. Ups, moramo i Jay-Z imati. Pedro Pascal, logično on ostaje ovdje. Da vidimo kog ćemo dobiti. Tom Hiddleston, možemo njega ostaviti. Zadnja osoba na našem partiju je... Je li to onaj Taylor Pozil, kak se... Bruce će to znat sigurno ko